Da nije islam došao sa našim sultanom Fatihom ovdje u Bosnu, ne biste imali ove bogomolje i ove i vjerske autonomije. Pa ne bi ostao ni jedan katolik, ni jedan pravoslavac, ni jedan jevrej da je Osmansko carstvo bilo onako kako ga Andrić Ivo opisuje. Razumijete li? Ni jedan. Islam je znači državotvorni faktor. Islam ovdje treba pozdraviti u Bosni i Hercegovini. On nije jedini. Ima i drugi, recimo, jedan dio Franjevaca je pozitivno djelovao, vjerovatno, izgleda, pozitivno. Jedan dio građanskih Srba, kao što je bio Koča Popović, ili kao što je ovdje bio u Bosni, mitropolit Zimonjić, na primjer, oni jesu pozitivni. Nećemo osporiti, nije ničiji humani napor, ali da nije bilo islama, ne bi bilo ovakve Bosne.